U Mostaru je održana 17. sjednica predsjedništva HDZ-a Bosne i Hercegovine. Razmatralo se o nizu prijedloga više zakona sukladnih programu HDZ-a Bosne i Hercegovine na razini Bosne i Hercegovine i Federacije. Sjednica predsjedništva bila je priprema za 4. sjednicu Središnjeg odbora BiH, na kojoj se raspravljalo o aktualnoj političkoj situaciji i o pripremi zakona koji bi trebali ići u parlamentarnu proceduru na državnoj i entitetskoj razini. Znači, zakona koje ćemo preko naših klubova u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine i Parlamentarnoj skupštini Federacije Bosne i Hercegovine put u parlamentarnu proceduru. Znači, na državnoj razini to je zakon izmjena i dopuna izbornog zakona, to je zakon o RTV-u, zakon o državnim službenicima. Na entitetskoj razini to je opet vrlo jasno, imamo pitanje zakona o vladi, zakona o ministarstvu, gdje želimo dati rješenje koje smo više puta dogovarali s partnerima oko statusa neustavnih ministarstava, jer imamo odluku Ustavnog suda o neustavnosti dva ministarstva, pa ćemo dati konkretne prijedloge oko paketa braniteljskih zakona. Naravno, na isti način želimo razgovarati o zakonu koji definira rad državnih službenika i bit će vjerojatno još nekih dopuna. Koordinacije zakonodavne i izvršne vlasti na razini BiH i Federacije imaju zadatak pripremiti regulative o kojima se govorilo, kako bi se one dodatno razmotrile na sjednici predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora koja je zakazana za 17. travnja. Cilj je da zakonske regulative uđu u parlamentarnu proceduru do kraja travnja.